Nekada jedno od najvećih središta radikalnih islamista u Bosni i Hercegovini. 200-tinjak mudžahedina iz arapskih i afričkih zemalja napustilo je selo prije 15 godina. Ostalo je 50-ak domaćih Bošnjaka koji žive s povratnicima Srbima koji su danas u većini. Nije dan strah, da moraš biti uvijek na oprezu, ne znamo ko može napraviti problem. Da li neko dođe sa strane, ali većinom ako se napravi problem u zadnjih recimo 5 godina ovdje u Bočni, uvijek je bio to čovjek koji je došao ovdje, koji ne živi ovdje 24 sata. Bošnjaci karakterističnog izgleda i odjevanja ne vole da ih se nazivaju vehabijama. Tvrde kako se samo dosljedno pridržavaju islamske prakse. Šerijet je jedan po meni zakon koji je vrhunac nekakvog vladanja ljudi na ovome dunjalku. Međutim, stereotipi i razne priče i neistina u šerijetu doveli su do toga da ljudi vide to kao vandalizam i tako. Žive izolirano i bave se stočarstvom i poljoprivredom. Javnost izbjegavaju, iako ima i iznimaka. Ovaj čovjek, koji se vratio iz Sirije, uhićen je i optužen za terorizam. To treba i da dokažu. Jer ja nisam nikoga ubio, nisam nikog teroristu. Ja sam samo ošao u Siriju da uvjerim se šta se dešaje u Siriji. Vratio se, nisam ni na kog pucao u Siriji, znači vratio sam se otuda. Bosna i Hercegovina na 1 milijun stanovnika ima više od 41 borca u Siriji i Iraku i po tome je u neslavnom europskom vrhu. Prema raspoloživim podacima, do početka ove godine iz Sirije i Iraka vratilo se 48 muškaraca i 3 žene. Povratnici su i najveća opasnost jer spadaju u kategoriju spavača koji su nepredvidivi u svojim reakcijama. Oni nose sa sobom neka znanja, neki know-how, neka radikalna uvjerenja koja se i dalje nastavljaju širiti u Bosni i Hercegovini. Takvih ljudi je ovdje negdje 50-ak, oni nisu svi u Bosni i Hercegovini, dosta ih živi, boravi ili radi u zemljama zapadne Europe i teško je pratiti njihovo kretanje. Bosna i Hercegovina se zbog svojih državljana povratnika iz Sirije nalazi pred ozbiljnim sigurnosnim ispitom koji mora položiti zbog sebe, ali i drugih.